Hrvatski reprezentativac Filip Poturović, član boksačkog kluba Borovo, osvojio je naslov pobjednika na kvalitetnom međunarodnom turniru Dunavski pojas, koji se ovoga tjedna boksao u Rumunjskoj. Poturović je u sjajnom finalu slavio protiv favoriziranog domaćina Jitaroa sa 2-1. Uz njegovu finalnu pobjedu, hrvatska reprezentacija odradila je odličan posao, te se naši mlađi seniori kući vraćaju sa zlatom, 3 srebra i 3 bronce.